Dobrodošli u Vijesti Plus, poštovani gledatelji. Ljeto je najbolje vrijeme za promjenu prehrambenih navika i gubitak suvišnih kilograma. U ovo doba godine imamo na dohvat ruke bogatstvo voća i povrća i samo trebamo iskoristiti blagodati prirode, promijeniti prehrambene navike, poboljšati svoje zdravstveno stanje, smanjiti kilograme i tako pridonijeti i vlastitom zdravlju i boljem izgledu. No mijenjanje navika je teško. Zato će uskoro u Osijeku početi škola zdravlja i mršavljenja u suradnji udruge nutricionista Balans, liječnica Valentine Hečimović i osobnog trenera Dražena Petrovića. Evo o čemu se radi. Radom u ordinaciji smo primijetili povećanje ukupne tjelesne mase u naših građana, kako kod djece, tako srednje i starije dobi. Samo povećanje tjelesne mase je globalni problem jer u srednjoj i starijoj dobi izaziva kardiovaskularne probleme. Znači, raste incidencija kardiovaskularnih problema, što će reći moždanih ili srčanih udara i endokrinoloških bolesti kao dijabetes. Dijabetes mellitus je u današnje doba pandemija. Pandemija od koje boluje velik broj građana, a smatra se i da će biti i dalje u porastu u 21. stoljeću. Kada kažete pacijentima da im je zdravlje ugroženo, konkretno zbog kilograma ili nešto, trgne li ih to baš? Pa neke pacijente trgne, neki se zaista onda potrude, imam lijepe rezultate. Pogotovo kad ih uplašim sa dijabetesom. Jel? To je ono, panika pravi neke rezultate. Ili imam pacijenata koji imaju početne stadije, znači intoleranciju glukoze kao takovu, i onda fino skinu kilograme, drže se zdravog načina života i zaista nekad imam super rezultate. Onda me to i ponukalo u stvari na to. Ima ljudi koji zaista žele i vole i htjeli bi nešto promijeniti u svom životu. Jel? Osim liječnika, osobnog trenera, tu su i nutricionisti. Mi ćemo biti zaduženi zapravo za praćenje prehrane, izradu individualnog plana prehrane, procjenu, odnosno analizu sastava tjelesne mase i praćenje samih rezultata te promjena same tjelesne mase i zapravo učenje o pravilnoj prehrani, savjetovanje i tome slično. Koliko nam je važno to učenje o pravilnoj prehrani? Svi nešto mislimo da znamo, ali zapravo malo to primjenjujemo. Da, zapravo ljudi misle da jako puno toga znaju, zato jer negdje pročitaju nešto što, nažalost, u većini slučajeva čak ni nije ispravno i zapravo mislim da bi trebali krenuti od toga, ljude početi učiti što je zapravo pravilno, jer mislim da su zbunjeni sa tolikom količinom informacija sa svih strana, jednostavno više ljudi ne znaju što je ispravno, što nije ispravno. Hoće li biti teško promijeniti navike? Kako su ti iskustva ovako do sada? Pa, teško je, moram priznat, zato jer ljudi su navikli na određeni i način prehrane i stil života, ali svako ko ima čvrstu volju nešto promijeniti uz malo truda, nije problem. A ovako su li ljudi spremni kad dođu kod vas na te preglede, na savjetovanja, jesu li spremni zaista napraviti neki rez u životu i promijeniti nešto? Pa imam određeni dio ljudi koji su zaista spremni, neki mislim da nisu toliko. Zapravo je najveći problem što većina ljudi nema podršku u okoline. Zapravo u cijeloj promjeni sama osoba ne može nešto odlučiti i napraviti. Potrebna je podrška kako bilo supruga, bilo djece, bilo prijatelja. Znači tu mora biti više ljudi uključeno. Sama osoba ne može to napraviti bez obzira što ima našu podršku, podršku liječnika, podršku osobnog trenera. Mislim da ipak uz to sve treba još neka bliska osoba koja će poticati na promjene i biti zapravo uz tu osobu. Što se tiče ovih jelovnika, kako to osmišljavate, kako to izgleda? Jelovnici su zapravo individualni, oni su prilagođeni, znači, svakoj osobi, njezinim prehrambenim životnim navikama, znači mi prilagodimo bilo da osoba je zaposlena, nezaposlena, uključujemo namirnice koje ona odabere, dakle nikoga ne tjeramo da jede nešto što ili nema naviku ili ne voli, nego jednostavno pokušavamo ih naučiti od onoga što oni vole i što im je dostupno, kako da izaberu pravilan obrok i zapravo da se nauče zdravije hraniti. Moj dio će biti pokriven sa individualnim pristupom treninga. To će biti grupe troje, četvero ljudi. Radit će se kardio trening, znači aerobni, vježbe snage, zagrijavanje i stezanje i ukratko. Jel? Ovisno opet o tjelesnoj građi polaznika, jel? I razini tjelesne težine. Jel? Općenito
cijelog stanja, kondicije, pripreme i tak. Što vam se čini, koliko se danas bavimo tjelesnom aktivnošću? Vrlo slabo. Ne znam sad točno podatak, ali jako mali broj ljudi općenito u Hrvatskoj se bavi. Mislim nekih 17% opće nekom opće fizičkom aktivnošću, rekreativno, a kamoli profesionalno. Obično kada se govori o nekoj tjelovježbi se misli možda prvenstveno na bolji izgled, međutim to je neophodno i za zdravlje. Za zdravlje, da, to je najbitnije. Jel? A što ja kažem, općenito klijentima sa zdravljem dođe izgled. Jel? To bi trebalo biti na prvom mjestu. Jel? Prehrana, trening i općenito aktivnost uz prehranu, bez prehrane opet ništa. Jel? Prehrana je 80% cijelog cilja u stvari, da dođemo do toga. Jel? Cijele priče. Jel? Da. Vrlo je teško promijeniti navike, to je najteže. Da, je, to je istina. Da. Meni je trebalo jako puno iz jednog stanja klasične prehrane, preći u neku zdravi dio, trebamo jako dugo. Promijeniti sklop u glavi, ali kad se dođe, to je totalno druga priča. Od raspoloženja, uopće fizičkog stanja, do totalno se život promijeni u pozitivnom smislu. Evo. Za sad mi znamo da ima samo u Rijeci, to je više u sklopu bolnice, u Zagrebu, u Dubravi, ali to se sve ide isključivo na hospitalizaciju, ovako škola mislim da nema. To je više praksa zapravo u evropskim zemljama i moram priznati mi smo ideju uzeli zapravo iz zemalja Evropske unije i po njihovom uzoru pokušavamo pokrenuti nešto i u Hrvatskoj. I tko će vam se javiti, ko su najbolji polaznici škola? Pa zapravo javiti se može svako, bilo da želi izgubiti tjelesnu masu, bilo da želi povećati tjelesnu masu ili jednostavno da se osoba odlučila na zdrav način života i treba joj pomoć u samom polasku, kako krenuti, čisto da ima neki uvid za dalje kako se hraniti, kako vježbati i s obzirom da će biti uključeni sami sistematski pregledi, mnoge ljude vjerojatno i zanima njihovo stanje samog organizma.